A za najuspješnijeg sportaša seniora Širokog brijega u 2015. godini ocjenjivački sud je proglasio Wagnera Santosa Laga, nogometni klub Široki brijeg. Wagner Santos Laga, najbolji sportaš Širokog brijega za 2015. godinu. Nogometaš je kojega je možda najlakše opisati ako se koristimo brojkama. U anketi provedenoj nakon završetka nogometne sezone 2014-2015. treneri i kapetani 16 momčadi izabrali su Wagnera za najboljega igrača Premier Lige BiH. Anketa se čini vjerodostojnijom od ostalih, jer su širokobriješkog Brazilca najboljim proglasile kolege Stravnjaka i nogometni učitelji. U Premier Ligaškim prvenstvima u BiH Wagner je zabio čak 109 golova. U svakoj od tri posljednje godine prvi je klubski strijelac, a u prvenstvu 2013-14 najbolji strijelac Premier Lige s 18 pogodaka. Jesenas je u prvenstvu pogađao 10 puta i drugi je na ljestvici strijelaca. Ukupno je u 2015. godini u dresu Širokog brijega protivničke mreže tresao 20 puta, u prvenstvu 16, u kupu 2 puta i u prijateljskim susretima još 2 gola. Kada je u pitanju broj odigranih prvenstvenih utakmica za klub, samo je još Šilić, 276 utakmica, ispred Wagnera, 260. Pa je zaočekivati da u budućnosti na ovoj ljestvici prestigne svog suigrača i prijatelja. Po broju odigranih utakmica u Premier Ligi nema nikoga tko mu je barem blizu. Možemo iznositi još brojki i rekorda, pa evo još jednoga. Wagner je u svim službenim nastupima za Široki, prvenstvo kup UEFA natjecanja, zabio čak 135 pogodaka. Priča o pogodcima još je dojmljivija ako znamo da Wagner nije napadač, nego pokretač, poslovođa i kreator svih akcija Širokog brijega na sredini Travnjaka. Wagner je nogometni umjetnik, rijetke i plemenite vrste. Pravi je profesionalac i sportaš. Kapetan je momčadi kojega su igrači i protivnici poštuju, a publika voli. Da nije takav, teško bi toliko dugo trajao. A očito, trajat će još dugo. Najbolji sportaš senior Širokog brijega u 2015. godini, Wagner Santos Lago, nogometni klub Široki brijeg. Da čujemo sada Wagnera. Dobar večer. Ovo je najgori dio, najviše je mnogo meni. Ne nama, o Bože, ne nama. Već svoj imenu slavu daje zbog ljubavi i vjernosti svoje. Ovo je psalam 115 iz Biblije. Došao sam u ovu gradu u kojem su većina katolici, Hrvati. Ja sam protestant, Brazilac. I nikad, ali baš i nikad se ovdje nisam osjećao kao stranac. Naprotiv, ovdje je postao moj drugi dom. Svoj trudom i zalaganjem za svoj klub Široki brijeg, po drugi put dobivam ovu vrijednu nagradu. Ovim putem želim da čestitam i ostalim dobitnicima koji su to svoje rado zaslužili. Želim se zahvaliti i svoj obitelji, su igračima i prijateljima, bez koji bi teško osvojio ovo veliko priznanje. Neka Bog čuva sve nas i naš Široki brijeg. Hvala.